Moje ime je Klara, imam 17 godina i ovdje u Pegazu volontiram otprilike 3 godine. Sad se nalazimo u udruzi Pegaz, udruzi koja provodi terapijsko jahanje i osim toga različite programe, uglavnom usmjerenima mladim osobama, osnovnoškolcima, srednjoškolcima, koje vole boraviti u prirodi, biti aktivni i sudjelovati s nama u izgradnji ljepšeg društva. Kao volonterka ovdje imam priliku raditi puno sa životinjama i puno sa drugim ljudima i to je, za mene je to bilo vrlo korisno, jer ja kao osoba inače nisam baš otvorena, pa mi je to pomoglo, osim što radim nešto korisno za nekog drugoga, pomoglo je i meni samoj da se razvijem. Volonteri kao što su Klara su nam uvijek dobrodošli i stvarno je užitak raditi s njom. Svaka čast Klara. Klaru od kad sam ju upoznala uvijek mi je drago kad dođe, uvijek je lijepo raditi s njom, tako da jako mi je drago da dobila ovu nagradu. Ti ćeš sad, nećeš biti glavna zvijezda. A čekaš da krenem? A šta pričam, čekaj, nisam. Volonteri su u našem radu jako bitni. Bez njih teško da možemo održati funkcioniranje udruge koja se nalazi na ovako velikom prostoru gdje imamo 7 konja, jednog magarca, pasa, pataka i mačaka i zbog toga stvarno cijenimo doprinos volontera. Moren, super mlada osoba koja je jako vrijedna i koja ima sve osobine pravog volontera. Mislim da je volontiranje jedna super aktivnost i tako mi je drago da sam se i ja sama uključila u ovo sve, jer dok ne volontirate ne možete shvatiti, nekim ljudima nije jasno kako neko može volontirati a da ništa ne dobije nazad, a to uopće nije istina jer puno više dobijete nego što dajete nekom drugom, tako da mislim da bi svi trebali volontirati.